R-Link 2 omogućuje povezivanje u vozilu pružajući brojne povezane usluge. Pri isporuci vozila, Renault vam pomaže u aktivaciji usluga. Aktivacija je besplatna i bez obaveza. Tijekom mirovanja vozila pritisnite gumb poveži na glavnom izborniku. Ako je gumb sive boje, to možda znači da veza sustava nije dostupna. Ako pritisnete odustani, gumb poveži ostat će prikazan kako biste postupak proveli kasnije. Pritisnite gumb dalje da biste nastavili aktivaciju. Prvi korak, morate autorizirati dijeljenje podataka. Dodatne informacije dostupne su ako pritisnete gumb pomoć. Drugi korak, unesite adresu e-pošte da biste dobili pravne odredbe i uvjete korištenja. Imate pristup općim uvjetima prodaje usluge R-Link na izborniku detalji. Gumb da bit će dostupan samo jednom nakon što prihvatite opće odredbe i uvjete prodaje i privremeno nakon unosa valjane adrese e-pošte. Vaš zahtjev za aktivaciju stupit će na snagu u roku od 72 sata. U međuvremenu možete koristiti nepovezane aplikacije. Moguća je pojava određenih poruka pogreške. Nemogućnost aktivacije je moguća zbog gubitka veze tijekom postupka aktivacije. Pokušajte ponovno kasnije. Ako vaše vozilo ne ispunjava uvjete, obratite se odjelu korisničke službe ili posjetite lokaciju Renault za dodatne informacije.